Pa dakle da, mi se pripremamo na terenu, izbori kada god budu mi smo spremni već sada i ne zamaramo se time zapravo kada će biti datum izbora. Sigurno je da vidimo da vladajući taktiziraju, oni se očito nečeg boje jer inače bi rekli otvoreno kada će biti datum, dakle ili nisu sigurni u svoju pobjedu ili se boje zapravo da bi ako otkriju datum izbora oporba to mogla iskoristiti i zapravo napraviti bolju kampanju od njih i bolje uvjeriti birače. Nama je svejedno kada će biti datum izbora, mi smo se već pripremili, radimo, komuniciramo sa biračima, prezentiramo im sve ono dobro što smo napravili na lokalnoj razini. Podsjećam, ona područja Hrvatske gdje je naša koalicija na vlasti zapravo se tamo najbolje živi i mi ćemo tu bolju Hrvatsku ponuditi i svim biračima ove zemlje. Što se mene tiče, mogu izbori doći i sutra. Evo, kad me već pitate tako direktno, a kao što vam je rekao gospodin Nađi predsjednik, mi smo spremni u bilo kojem momentu kada god budu sazvani izbori. Naravno da se tu taktizira, naravno da se tu gleda koji je najpovoljniji trenutak za vladajuće, no kao što ste evo i čuli, našim sredinama se najbolje živi, mi znamo što radimo, znamo u kojem smjeru želimo napraviti ovu Hrvatsku boljom državom i definitivno ćemo biti spremni za izbore u bilo kojem momentu kada god budu sazvani. A unutar grupacije stranaka s kojima izlazite zajedno na izbore u predizborne suradnje, znamo da su to reformisti, da je to IDS, PGS, jeste li možda razgovarali o potencijalnom premijerskom kandidatu? Pa što se tiče toga i premijerskog kandidata, to ćemo obznaniti pravo vrijeme, a isto tako malo više o tome može reći evo i predsjednik stranke kao i nadležna osoba. Dakle, mi smo već više puta ponavljali, dakle, da ovi izbori, na ovim izborima nije bitno da li će neka stranka ili koalicija imati premijerskog kandidata ili ne. Dakle, ovdje biramo prvenstveno zastupnike u Hrvatskom saboru i zapravo je Hrvatski sabor onda taj koji odlučuje o tome tko će biti idući premijer. I samim time kontinuiranim naglašavanjem nekih stranaka u smjeru premijerskog kandidata smatramo zapravo da se omalovažava sama funkcija Hrvatskog sabora, jer ovo su parlamentarni izbori, izbori za zastupnike u Hrvatski sabor i mi se prema njima tako i postavljamo. Dakle, ono što je nama bitno je što možemo ponuditi građanima, kako građanima možemo podići kvalitetu života, dakle onaj programski dio i to je ono što mi naglašavamo. Da li ćemo imati kandidata za premijera takozvanog ili ne, to je nama stvarno manje bitno u ovom trenutku.